Svježe su boli rane policijskih službenika zaposlenih u sigurnosnim institucijama. Posjetit ću vas na uživo uključenje u informativni program dan nakon terorističkog čina u Bosanskoj Krupi. Tik pred javljanje razgovarao sam sa jednim od policijskih službenika koji mi je kazao da su zaista svi policijski službenici u tim trenucima bili potreseni. Pa čak i oni koji su dan nakon došli na posao imali su samo jednu želju i misao. Zašto? U tim trenucima nisam ostao na poslu i nisam zapravo predao smjenu. Možda sam upravo ja mogao spasiti svoje kolege. Ipak, umjesto te želje, realnost je da je Ozren Maran ubijen u ovom terorističkom aktu, dok je teško ranjeni Avdo Hasanović hospitaliziran i upravo, kao što su moje kolege u studiju i kazali, hospitaliziran i van je životne opasnosti. Šta je sa njihovim porodicama? Šta je sa policijskim službenikom Avdom Hasanovićem? Da li su se desili određeni propusti? Šta raditi kako bi zaštitili sve policijske službenike, ali i građane Unsko-sanskog kantona u narednim minutama? Razgovaramo sa mojim gostom, a riječ je o Alminu Eminoviću, predsjedniku sindikata. Gospodine Hasanoviću, hvala vam za izdvojeno vrijeme i na samom početku kazao sam, jedan policijski službenik je ubijen, dok je drugi teško ranjen, ali van životne opasnosti. Kako gledate na ovaj slučaj? Šta možete kazati? Da li je bilo propusta i u našim redovima, odnosno policijskih službenika? Evo, ja bih prije svega pozdravio sve vaše gledaoce pored televizijskih ekrana. Iskoristit ću ovu priliku da u svoje lično ime, ime sindikata policijskih službenika, izrazim saučešće porodici nastradalog policijskog službenika, smrtno stradalog policijskog službenika, a jednako tako želim ovom prilikom da poželim što brži oporavak i uspješniji oporavak našem policijskom službeniku koji se trenutno nalazi na liječenju usred zadubljenih povreda u kantonalnoj bolnici. Kada je u pitanju, evo, konkretno ovaj događaj, nemio događaj koji je konačno se ukarakterisan od strane kantonalnog tužilaštva kao teroristički čin, mogu reći zaista da je to jedan specifičan slučaj gdje je jedno dijete, 15-godišnjak, ušao ni manje ni više nego u policijsku stanicu učinio to što učinio. S ove tačke gledišta možemo govoriti da li je bilo ili nije bilo propusta. To će naravno službe koje su zadužene za taj dio posla koje egzistiraju u upravi policije u konačnici i donijeti određene stavove. A kada je u pitanju sam ovaj događaj, mi ispred sindikata policijskih službenika smo stajališta da jednostavno treba mnogo više uložiti na prevenciju, da ne bi jednostavno dolazile do ovakvih stvari. Moramo se vratiti na stup našeg društva, to je porodica. Sve kreće iz porodice. Kasnije u školskom dobi, naravno, tu su i centri za socijalni rad i u konačnici, naravno, i policijski službenici, odnosno policija kao nadležni organ. Kad govorite o porodici, potrebno je pružiti podršku i porodici Maran, ali i policijskom službeniku Avdi Hasanoviću. Kako ćete vi to uraditi? Naravno, mi ispred sindikata policijskih službenika ćemo svakako u skladu sa svojim mogućnostima pružiti ne samo financijsku pomoć kako porodici smrtno stradalog policijskog službenika, tako i porodici i samom policijskom službeniku koji je trenutno se nalazi, kako sam već rekao, u kantonalnoj bolnici na liječenju. Mi ćemo ne samo pružiti financijsku podršku, mi ćemo pružiti svaku drugu podršku kako porodicama, tako i povrijeđenom policijskom službeniku. To je između ostalog i zadaća sindikata policijskih službenika i ne smijemo jednostavno dopustiti da se lik i djelo smrtno stradalog policijskog službenika zaboravi. Moramo jednostavno gajiti sjećanja našeg smrtno stradalog kolegu i da se to više nikad i nikome ne ponovi našim redovima. Prije nego što vas pitam, šta ćete raditi od ponedjeljka, odnosno da li ćete stupiti u komunikaciju i tražiti promptnije djelovanje i menadžmenta MUP-a Unsko-sanskog kantona i ministarstva unutrašnjih poslova? Šta nam možete kazati o trenutnom položaju policijskih službenika na području Unsko-sanskog kantona? Kakvi su vaši izazovi i problemi sa kojima se suočavate? Evo, mi moramo reći da ispred sindikata policijskih službenika imamo jednu korektnu saradnju sa resornim ministarstvom, odnosno resornim ministrom, jednako tako sa direktorom uprave policije. Moram se osvrnuti na jednu činjenicu da smo mi u 2024. godini, to jest tekućoj godini, imali određena sredstva, osigurana novčana sredstva za nabavku materijalno teških sredstava za obučavanje, za opremanje policijskih službenika. Ali su problem javne nabavke. Kako to riješiti? Tako je, tu se javlja jedan problem, upravo to što ste
rekli, to su javne nabavke. Mi imamo činjenicu da imamo novčana sredstva, osigurana novčana sredstva, što će u mnogome, gdje bi ta materijalno teška obučenost policijskih službenika u mnogome doveli do veće sigurnosti samih policijskih službenika. Jednostavno imamo takve javne nabavke, odnosno tendere koji su izuzetno kompleksni i složeni, da jednostavno dođemo nekad pred zid gdje jednostavno ne možemo trošiti ona novčana sredstva koja su već osigurana i planirana za nabavku materijalno teških sredstava policijskih službenika. Ja ću osvrnuti na još jedan detalj, nimalo manje bitan, odnosno ovaj prvi segment koji sam rekao, materijalno teška sredstva, a to je edukacija policijskih službenika. Mi smo svjesni javnosti upoznata da trenutno upravo policija jednostavno dolazi do jedne smjene generacije gdje se upravo policije zapošljavaju mladi ljudi kojima je neophodno pružiti dalju educiranost, odnosno pružiti edukaciju, upućivati te mlade policijske službenike na edukacije kako u našoj državi, tako u inostranstvu, da bi jednostavno upotpunili svoje znanje, a što bi u konačnici zasigurno dovelo do bolje sigurnosti naših građana, što je u konačnici i cilj policijskih službenika, čuvanje javnog reda i mira i sigurnost naših građana. Da li je potrebno jačati redove policijskih službenika? Da li imamo dovoljno policijskih službenika na Unsko-sanskom kantonu? Pa evo, taj kontinuitet, kako sam već prethodno rekao, zanavljanje naših policijskih redova je u prethodnih nekoliko godina stalan. On traje i nadam se, odnosno siguran sam i u razgovoru sa resornim ministrom i direktorom uprave policije su nam čvrsto obećali da će taj kontinuitet i u narednom periodu biti nastavljen. Jednostavno mi nemamo alternativu, moramo na vrijeme, pravovremeno i kvalitetno zanoviti naše policijske redove, a sve u cilju naravno sigurnosti naših građana. Hvala vam puno na razgovor. Hvala vam. Poštovani gledalci kantonalne televizije, kao što ste mogli čuti, sa nama je bio Almin Eminović, predsjednik sindikata policijskih službenika MUP-a Unsko-sanskog kantona. Ja ću vas podsjetiti na onu jednu jako važnu tezu. Napad na policijskog službenika je napad na državu Bosnu i Hercegovinu.